Potpisivanjem 5,2 milijuna kuna vrijednog ugovora između gradonačelnika Gospića Karla Starčevića i direktora tvrtke izvoditelja radova Jukić Dam iz Otoka pored Sinja Danijela Jukića, danas je i službeno zaživio projekt Energetska obnova zgrade osnovne škole doktora Franje Tuđmana. Ukupan iznos ovoga ugovora je negdje 5,2 milijuna, 2 milijuna i 100 tisuća dobijamo iz EU fondova, praktički preko Fonda za zaštitu okoliša i energetske učinkovitosti, a oko 3 milijuna i 100 tisuća ulaže grad Gospić. Iako je osnovna škola doktora Franje Tuđmana na Ličkom Osiku obnovljena 2004. godine, cilj ovog projekta je smanjiti negativne učinke na okoliš kroz provedbu 4 mjere energetske učinkovitosti u svrhu ostvarenja doprinosa smanjenju potrošnje energije u zgradama javnog sektora. Pošto imamo velike gubitke energije kako kroz zidove, ali tako praktički kroz negrijani prostor i prema tavanskom i prema podnom prostoru. Prema tome, gubici energije su enormno veliki, iznad 57%, i to će se praktički u određenom vremenskom periodu, negdje do dvije godine i pol dana, do dvije godine, ovisno o stupnjima grijanja, rentirati i isplatiti gradu Gospiću koji financira, koji je osnivač osnovne škole i koji djelomično sufinancira sa ministarstvom potrošnju energetike. Osnovna škola na Ličkom Osiku je prva škola koja se obnavlja, ali gradonačelnik najavljuje da će se ići u energetsku obnovu i ostalih škola. Točno, prva škola, međutim imamo osnovnu školu u Gospiću koja je djelomično energetski učinkovito obnovljena, ali imamo i područne škole u Bilaju, u Brušanima, u Smiljanu, u Klancu, Aleksinici, Donjim Pazarištima. I da kako da ćemo pristupiti i obnoviti škola. Osnovna škola dr. Franjo Tuđman na Ličkom Osiku ove godine upisala jedan razred prvašića manje. Na pitanje koliko je ova energetska obnova potrebna i koliko područnih škola će uopće nastaviti svoj rad, gradonačelnik se osvrnuo na veliki problem iseljenosti i pada nataliteta u Lici, a i cijeloj Hrvatskoj, koji može riješiti samo Vlada Republike Hrvatske, ma tko ona bila, ističe Starčević.